Na sportsko-rekreacijskom centru Aqua City 3. lipnja 2012. godine održan je drugi triatlon Varaždin, utrka za Kup Hrvatske u triatlonu pod pokroviteljstvom grada Varaždina. Ponovni uspješni organizatori ove utrke bili su članovi triatlon kluba 042 Varaždin. Na rasporedu vjetrovitog nedjeljnog dana bile su tri utrke. Natjecanja su započeli oni najmlađi. Tri djevojčice i jedan dječak krenuli su sa starta utrke akvatlona, koja se sastojala od 75 metara plivanja i 600 metara trčanja. Najbrža je bila ona najstarija, 11-godišnja Zara Baković iz triatlon kluba Zrinski Novatek, koja je nakon akvatlona nastupila i na super sprint triatlonu i utrku završila kao četvrta među mlađim kadetkinjama. Čast muškog roda uspio je obraniti Roko Šango, koji je ciljem prošao drugi. Druga utrka dana na start je privukla 34 natjecatelja svih uzrasta. U 11 sati označen je start super sprint utrke, koja se sastoji od 375 metara plivanja, 10 km biciklizma i 2,5 km trčanja. Na ovoj utrci nastupio je podjednak broj muškaraca i žena, a među natjecateljima su se osobito isticali kadeti triatlon kluba Rival Rijeka, koji su ovo natjecanje izabrali kao svoje klubsko prvenstvo u super sprint triatlonu. Samom utrkom dominirao je Luka Paliska, kadet triatlon kluba Pula, koji je bio najbrži u sva tri segmenta utrke i ciljem prošao više od 4 minute brže od svojih konkurenata. Kod muškaraca drugi je bio Leon Panđa, a treći Matko Mrakovčić, obojica iz triatlon kluba Rival Rijeka. Kod žena najbrže su bile kadetkinje TK Rival Lucija Petrović i Karla Šešelja, dok je treća bila veteranka iz Slovenije Tanja Aglajtner Sagadin, koja nastupa za TK Maribor. Zanimljivo je da je utrku uspješno završio i najstariji natjecatelj, 71-godišnji Mladen Vučemilo. Kako si spreman za današnju utrku? Kakva ti je forma? Evo, super sam spreman. Taman sam periodu utrka i za tjedan dana je državno, tako da svi smo spremni. I ovo je nekako, ajmo reći, kao predutrka da vidimo kako će se desiti. Nadam se u svakom slučaju dobrom rezultatu. Misliš opet pobjedi danas? Nadam se. Glavna utrka dana privukla je i najveći broj natjecatelja, njih 58. Utrka sprint triatlona sastoji se od 750 metara plivanja. Na ovoj su utrci natjecatelji morali otplivati dva kruga, 20 km biciklizma, to jest tri kruga od nešto manje od 7 km, i na kraju trčanje 5 km, to jest dva kruga od 2,5 km. Intenzitet vjetra, koji je bio glavno obilježje ove utrke, nije se smanjivao niti do 13 sati,
kada je označen start utrke sprint triatlona. Temperatura vode u jezeru Aqua City-a bila je oko 21 stupanj Celzija, što je prema triatlonskim pravilima upotrebu neoprenskih odijela omogućilo samo veteranima. Plivačku dionicu utrke prva je završila naša triatlonska reprezentativka Sara Vilić, a iza nje su izlazili muški natjecatelji Eugen Jagušt, Toni Elezović, Martin Papišta. Natjecatelji su nakon izlaska iz vode morali otrčati 200-tinjak metara do prve tranzicije, gdje su uzeli bicikl i biciklističku opremu i započeli biciklističku dionicu utrke. Cesta na kojoj se odvija ovaj dio utrke potpuno je ravna i za ovu je priliku bila zatvorena za promet. Triatlonci su vozili 3 kruga s 2 okreta u svakom krugu. Kao i na svim utrkama za Kup Hrvatske, biciklistička zavjetrina je dozvoljena, pa su probleme s jakim vjetrom koji je otežavao vožnju većina natjecatelja pokušali umanjiti vožnjom u većim ili manjim grupama. Oko staze se okupio i lijep broj navijača koji su glasno bodrili natjecatelje. Nakon završetka biciklističke dionice, natjecatelji su ponovno ušli u tranziciju gdje su ostavili biciklističku opremu, obuli patike za trčanje i krenuli na zadnju dionicu utrke 5 km trčanja. Trčalo se 2 kruga po ravnoj cesti bez uspona, a toplo vrijeme i vjetar prisilili su mnoge da potraže okrepu već na početku trkačke dionice. U ovoj fazi utrke favoriti su pokazali da namjeravaju opravdati očekivanja. Eugen Jagušt iz triatlon kluba Zrinski Novatek kreće prvi na trčanje i prednost koju je stekao na plivanju održava do kraja utrke.
ciljem je prošao s vremenom 1 sat, 2 minute i 51 sekundu. Nakon 40 sekundi ciljem prolazi i Viktor Sarić iz Triatlon kluba Zagreb, koji je imao izvrsno vrijeme bicikla i najbolje vrijeme trčanja, ali je bio nešto slabiji na plivanju. Treće mjesto pripalo je Ivanu Gobinu iz Triatlon kluba Zadar, koji je ciljem prošao 50 sekundi iza pobjednika. Kod žena je sve bilo jasno od početka utrke. Sara Vilić na ovoj utrci nije imala ozbiljnu konkurenciju, a svoju je kvalitetu dokazala prošavši kroz cilj ukupno četvrta, s nešto više od minute za ostatka iza pobjednika. Druga u ženskoj konkurenciji bila je Antonija Zaharija iz Teka Rivala, a treća Maja Bonačić iz Teka Svibir. Izvrsni uvjeti za triatlonska natjecanja koje nudi sportsko-rekreacijski centar AquaCity Varaždin i dobra organizacija ove utrke sigurno će dogodine privući još veći broj triatlonki i triatlonaca. Sara Vilić, pobjednica današnjeg triatlona, drugog varaždinskog triatlona u ženskoj konkurenciji, ali četvrta ukupno u ukupnoj konkurenciji. Sa, čini mi se, ono koliko sam mogao vidjeti na stazi, fantastičnim trčanjem. Nemamo još rezultate, ali čini mi se da je možda bilo među prva tri na trčanju, odnosno među prve tri. Pa, moram reći da je super trka, bolje nego očekivano. Došla sam iz punog treninga, tako da moram čak i priznati da nisam ja sad trčala moj maksimum. To mi je bilo negdje na, ajmo reći, 80-90%. Jučer sam imala jak trening, to mi je trening, sljedeći vikend idem u Italiju na Europski kup, pa se za to pripremam, tako da još za te uvjete i za moj umor sam super odradila trku.